Iz katekizma Katoličke crkve broj 379. Cjelokupni sklad izvorne pravednosti koji je Bog u svome naumu predvidio za čovjeka izgubit će se grijehom naših praroditelja. Bilo bi pogrešno reći da je Bog samo na početku bio djelatni sudionik čovjekova stvaranja. Prema nauku o kreacio kontinua, Bog i nadalje u svakom trenutku stvara i uzdržava sva stvorenja bez iznimke. Niti jedno stvorenje ne može opstati ako Bog na njega ne misli, odnosno uzdržava ga u svakom trenutku njegove egzistencije. To se treba razumjeti u smislu da je Bog u tom početnom daru ostavio sve potrebne sastavnice daljnjega razvoja, a kao jedna od tih sastavnica je i mogućnost razvoja duhovnog dara do stupnja u kakvom ga čovjek danas posjeduje. U tom tijeku razvoja Bog i dalje stvara i uvijek podržava stvorenje, ali mu ostavlja i slobodu razvoja. To se može opaziti u stvorenome svijetu, da u svijetu ne postoje samo slučajni procesi, ni samo nužne zakonitosti. Između te dvije krajnosti postoji golemo slobodno polje, gdje se cijeli svemir samostalno organizira i gradi. Sva vjerska tumačenja, neovisno o tradiciji ili vjeroispovijesti, jasno odbacuju svaku teoriju koja bi tvrdila da je čovjekov razvoj do njegova suvremenoga obličja bio rezultat čistog slučaja ili slučajnih procesa. Sve više znanstvenika danas govori o određenoj svrhovitosti cijeloga svemira i svijeta koja je u njega ugrađena. Vjerujući u eshatološko spasenje svega stvorenoga koje će se dogoditi na kraju vremena, nadahnuti pisci su sadržaj eshatološke nade projicirali na stvarnost na početku vremena, kada je Bog sve stvorio.